Danas je 30 godina, znači od ustroja 103. brigade HVO Derventa, odnosno od prvog organiziranog ustanka naši ljudi ovdje koji su digli podizanja barikada na svim, znači, tenko prohodnim pravcima na Derventskoj općini. 92. godine, znači 25.3. to zatvorena Derventa bila, znači, sa svih strana i to je, evo, bio početak, da kažemo, agresije na našu Derventu i osnivanje 103. brigade HVO Derventa. Prošlo je 30 godina od početka sukoba, no za Antu i danas 3 desetljeća od kada je u ratu izgubio sina, nema utjehe. Roditelji i braća poginuli. Sina Marija izgubio je dok je bio u logoru, a vijest ga je dočekala kada je prošao razmjenu u Hrvatskoj. I onda mi je žena rekla, moram ti nešto reći. Ja sam rekao, ko je poginuo? Kao da sam znao. Kaže, Mario je poginuo. Ubitak, takav, ne more se na nogradu nikad. Antin sin Mario, jedan je od gotovo 600 poginulih pripadnika 103. brigade HVO-a Derventa. Mnogi su roditelji danas na 30. obljetnicu osnutka došli odati počast svojoj djeci koja su dala život u ratu. Užas. Kad sam sama kopala sina, onda možeš znati kak je bilo. Niko od rodbine nije bio. Sama ja. I tako da mi je žao 30 godina da se iko sjeća toga, da iko upita gdje su ti roditelji, gdje žive, kako žive. I evo ovako dođeš na ovaj dan. Krvava bilanca 103. brigade uz poginule je i 40-ak nestalih, više od 2000 ranjenih. Ratnih mjeseci danas se živo sjećaju pripadnici brigade. Ranjen sam 12.5.1992. na prvoj crti bojišnice. Malo je poznato da je Derventska brigada držala 160 km linije, jednu trećinu su držali moji momci. Tu je, znači, skroz su bili neprijatelji do Knina. Na ovom delu se držala velike bitke, veliki otpor, su pružali koliko smo mogli. Sa onim minimalnim naoružanjem, sa velikom voljom, sa željom da obranimo svoje. Nažalost nismo uspjeli, izgubili smo bitku, ali dobili smo rat. Morali smo se pomiriti s time da su jednostavno Derventa, da je u mirovnom procesu i u tome dijelu, da je otišla iz ruku Hrvata. I to je tako, to je politika i svi ti ljudi koji su izginuli nisu u džabi izginuli, nego smo otvorili smo koridor da civili, invalidi, žene, djeca mogu otići u Republiku Hrvatsku, da ne budu u logorima, da ne budu silovani. Možda smo jedna od rijetkih ili jedna jedina brigada koja na okupiranoj teritoriji svake godine obilježava ovdje u Derventi. Svim žrtvama poklonili su se danas i predstavnici vlasti s jedne i s druge strane rijeke Save. Trebamo se uvijek sjećati oni koji su dali živote za svoje obitelji, za svoje domove, za slobodu. Naravno da su ti ljudi dobrim dijelom žive u Brodsko-posavskoj županiji. Naravno da rijeka Sava nije nešto što nas razdvaja, nego je rijeka Sava ono što nas spaja. I treba se našem hrvatskom narodu i svim onim koji su stradali za slobodu hrvatskog naroda, treba se odati dužna počast i zato sam svake godine ovdje. Poginulim braniteljima muslimanske vjeroispovijesti počast je odana na mezarju u Derventi. Sve s istom porukom da se rat više nikada ne ponovi.